Evo, dobra večer i vama iz Osijeka. Moje ime je Balint Varga. Četvrti je veljače, četvrti drugi 2019. godine. Ponedjeljak u 8 sati, čak je prošlo nekoliko minuta, imao sam nekih tehničkih poteškoća. Ali evo počinjemo sa večerašnjim webinarom. I e, ovu sliku što vidite, to je današnja informacija. E, Danas su objavili da je izdan odnosno da je dobiven jedan certifikat koji je u skladu sa ISO 4500 u 2018. godinu. Certifikaciju je izvršio revizor međunarodne tvrtke SAI Global a predstavnik je istakao da je ovo prva potvrda koju je izdala njihova tvrtka za udovoljavanje zahtjevima norme ISO 45001 i da je strunska tehnologija prva u svijetu koja je dobila takav jedan certifikat u području sigurnosti na radu. To znači da je po svim međunarodnim standardima usklađen i to je za sigurnost odnosno za ako sam dobro razumio da nema ništa otrovno u ovim vozilima znači ovako ako ćemo sa našim riječima. Da. Evo malo ćemo Malo ćemo tiše pa sad neće krčiti. Prezentacija. Evo samo, evo našli smo je. Ima još jedna jako važna informacija. 10. veljače, znači za 6 dana, je opet smjena diskonta i opet će 5 do 10% biti manje dionica za sve pakete. Tako da svi oni koji su planirali uzeti još, još smo u 13. fazi, da, da, snima se, još smo u 13. fazi, ali rekli smo da će svaki 45 dana se smanjivati diskont. Sada je to malo ubrzano, Ove azijske zemlje, poput Vijetnama, Indonezije, one su jako dobro krenule i jako se dobro prodaju preostalih dionica što je ostalo. I s tog razloga se i ubrzano radi. A gospodin Junicki je rekao, a Irina Volkova nam je to prenijela njegove riječi prošli vikend kada smo bili u Slovačkoj, da ove godine svakako se završava financiranje, što znači da se i završava prodaja svih 15 faza, ako će i biti, i neće biti više mogućnosti kupovine dionica osnivačkog kapitala, tek na vanjskoj burzi a po cijeni od 1 dolar će biti startna cijena. Dakle, svi oni koji još žele sebi dokupiti ili novi koji su nam se sada priklonili i e, imaju mogućnost još po ovim diskontima kupiti. I tako, svaki 45 dana u prosjeku će se smanjivati. I kao što e, se i očekivalo pred kraj kada već imamo ciljane projekte u izgradnji kada ova vozila i komplet, kompletan projekt možemo vidjeti uživo ljudi imaju sve više povjerenja i više nije pitanje da li nego koliko tako da ubrzano se prodaju dionice i na taj način polako privodimo ovo financiranje barem što se tiče osnivačkog kapitala pri kraju i ono što mogu reći da Skyway Capital kao kompanija preko koje mi smo i članovi i kupujemo pakete dionica, ona je već pripremila novi program, desetogodišnji program, dakle svi oni koji budu željeli se i dalje investirati ili raditi aktivno u pridobivanju novih investitora i širenju mreže, u radu sa suradnicima, izgradnja karijere, oni će imati posla u narednih 10 godina, a bit će moguće čak i izabrati određene ciljane projekte i investirati u njih. Na primjer, sviđa vam se ciljani projekt Moskva i želite investirati u taj projekt i tako da ćete to moći raditi nemojte me pitati za datum, sada se još uvijek fokusira za završetak e, prodaja ovog osnivačkog kapitala, ali bit ćemo pravo vremeno obavješteni e, kada će se kremoći ulagati i u određene ciljane projekte, jer kao što znamo, gospodin Junicki ima jedan desetogodišnji plan, u kojem želi imati između 400 i 500 ciljanih projekata, a bilo bi lijepo da barem bude pola to od nas, da mi budemo vlasnici, da sami financiramo. Od ovih 600 visoko kvalificiranih radnika što rade, imamo još dodatno 800 zaposlenih i ako dodamo ove firme koje rade financiranje, možemo reći da trenutno u skyway stalno zaposlenih preko 1500 ljudi. Za 10 godina će to biti brojka od oko 100.000, jer će biti otvorene širom tvornice, proizvodnja. Znate da Skyway kao projekt je projekt za sebe i osim narudžbe sirovina oni žele imati kompletnu proizvodnju i sve u svojim rukama. A naravno u zemljama gdje se bude gradilo, tamo će lokalni izvođači to raditi, ali naravno uz kontinuirani nadzor Skyvea, njihovih inženjera i trenutno je u Minsku gdje većina tih zaposlenih u proizvodnji i u projektiranju radi se na posebnoj obuci novo zaposlenih jer te stvari što se u Skywayu rade to nisu učili u školi znači učili su studirali su ne znam građevinu ili inženjering ili projektiranje ali se moraju uskladiti sa ovim parametrima koje je junicki osmišljavao proteklih 40 godina i naravno usavršavao, modernizirao jer u današnjem svijetu tehnologija je i jedna godina puno znači, a pet godina je jako puno toga se promijeni i stalno se treba usavršavati i dalje modernizirati. Mi u Skyway -u imamo jednu potpunu revoluciju u transportnoj industriji, jer ova vozila koja su sada već, već je dio certificirana, zaštićeni su patentima, imamo 70 patenata koji su zaštićeni u Europi, Aziji, čak i u Americi, SAD-u, Australiji, Indiji, Indoneziji, Kini, Japanu i da sve ne nabrajem, europskim zemljama, potrebno je, dakle, bilo je potrebno i zaštititi, a tehnologija se odvija na tračnicama koje su iznad zemlje, na stupovima 6,5 do 15 metara, a negdje gdje je to krajolik zahtjeva i do 35 metara ako su neki, neka brdovita područja ili kanjoni rijeka uvale Mora. Na taj način se dobija jedna pravovremena crta i za što manje zavoja, tako da putnici se vrlo dobro osjećaju i uživaju dok se voze ovim trenutno najsigurnijim načinom prijevoza. Postoje razne vrste vozila, uglavnom gradski su prilagođeni za gradski promet, za češće zaustavljanje, ali opet postižu brzinu 150 km na sat. Međutim, prosječna putna brzina u gradovima će biti, a opet i to zavisi od konfiguracije tla i o ulicama, ali bit će oko 100 km i na taj način će omogućiti ljudima da na najsigurniji i najbrži način prevale određeni dio grada da mogu putovati na posao, u šoping ili zabavu. A isto tako međugradski prijevoz je omogućuje putovanje velike udaljenosti, čak i nekoliko tisuća kilometara uz minimalno vrijeme i Danas, kada, ove godine kada se implementira jedan Unibus koji ide 500 km na sat ili Unispeed istom brzinom, oni će moći konkurirati i zračnom prijevozu do neki 2000 km jer praktički brže ćete otputovati sa Skyway vozilom na takve udaljenosti nego na zračni prijevoz gdje znate da se puno čeka. Ako ima jedno presjedanje onda više nema šanse sa skyway da se natječu jer ovdje je ulazak i izlazak sveden na nekoliko sekundi. Rekao sam da postoje različita vrsta izvedba. Trenutno najpoželjnije vozilo koje su već i e, projekti u Emiratima e, gdje se gradi i naručeni, to je takozvani Unicar koji isto ide 150 na sat, a sjedala mogu ići od 4, 6, 8 do, 100, do 168 sjedala, isto zavisi od želji naručitelja. Ovi u Emiratima su naručili takozvani VIP Unicar, dva sjedala putnika i dva sjedala posade stewardese i to će izgledati jako luksuzno. Trenutno je u fazi izgradnje, prvo tako vozilo, a po projektu će i biti nekoliko i oni će već od četvrtog mjeseca ove godine, dakle svega nekih dva, tri mjeseca, će biti u pogonu u vožnji i čim se dobiju dozvole za prevoz putnika, onda će se moći znači, prometovati. Svi projekti koji budu naručeni, Junitski će predložiti da budu energetski neovisni i na taj način solarne i vjetroelektrane će se graditi kraj njih. Vidjet ćete kasnije još nekoliko slika gdje to već se radi u Šarđi, sjeverno od Dubaja. I da e, čak imaju proizvodnju viška električne energije koje mogu dalje onda upotrijebiti za neke druge stvari. Pošto je sada e, su krenuli već prvi projekti u izgradnji. E, tako nam je Aleks u Slovačkoj i predstavio tvornicu u Minsku koja se opet proširuje. Sjećate se da je pred prošle godine bila proširena za dupli kapacitet i sada opet šire. I sada se spremaju za serijsku proizvodnju, a to je jedan jako dobar input za sve investitore, jer nije isto imati tvornicu, proizvodnju gdje se grade jedno vozilo ili ih štancati na stotine odnosno na tisuću. To je dobar znak i zato nam se sada priključuju i dosta velikih investitora koji sve ozbiljnije svačaju ovaj projekt, sada ga već i vide i to je isto jedan od razloga zašto je još uvijek dobro i zašto se isplati investirati u ovaj projekt. Ova tvornica u Minsku je malo serijska proizvodnja, kapacitet je 5 do 10 vozila. Trenutno se u njoj proizvodi Unicont, odnosno dva tipa Uniconta, sa 20 i od 40 metara, a ovo služi za prijevoz kontenera sa brodova. I na taj način rasterećuje luke, jer se direktno sa broda utovari na taj unikont, jedan ili dva, zavisi od izvedenice, i od roku nekoliko minuta je roba već u skladištu i može se sortirati dalje. U Minsku se još proizvodi i VIP Unicar, što sam spomenuo, sa 2 plus 2 sjedala, i proizvodi se. Evo, tu se ovo je baš original slika u Minsku gdje se vidi unutrašnjost VIP unikara. I eh, proizvodi se Uni vozilo koje je, juri 500 km na sat, a spremno je prihvatiti do 300 putnika. To će biti isto jedna velika senzacija. Ovdje na ovoj slici možemo vidjeti unikar, možemo vidjeti stupce, dakle prilagođeni su o onoj klimi gdje može biti preko plus 60. Kabina će biti, temperatura klima će osiguravati između 20 i 22 stupnjeva, a ispod, znači na ispod tih kablova, će biti solarne elektrane koje osiguravaju električnu energiju. A ovaj stupac je izvučen sa tim žicama i na taj način se odupire raznim vjetrovima i daje jednu dodatnu stabilnost da se kablovi ne miču i onda naravno putovanje izgleda vrlo ugodno. Alex nam je govorio kako je kompanija napredovala od 2015. godine, to je sada nedavno bilo kada su prvu rupu probušili u Eko a mi smo prošli i pretprošle godine bili tamo, vidjeli smo što se dogodilo, sada već imaju pet trasa koje su punom pogonu i mogu demonstrirati sva vozila koja su do sada proizveli, a mi naravno smo se i provozali prošle godine sa jednim od e, vozila Unibus, nekoliko vrsta je vozilo i e, bio je i Unicar, tamo nismo uspjeli, ali Unibus je sasvim bilo ugodna vožnja, e, prekratka, naravno, mi bi se vozili barem jedno pola sata. E, ono što je novost, što je bilo stavljeno na stranu, a to su uh, projekti uh, Smart City, odnosno pametni gradovi, ali ovo je jedan dodatak pametni gradovi u plitkoj vodi. Uh, Vladislav Volkov je postao direktor za ciljane projekte za Skyway Capital i Skyway Capital će od ove godine početi pripremati uh, projekte koje će biti uh, isfinancirani dogovoreni i onda će se samo staviti na stol kod Junitskog koji će realizirati te projekte. Trenutno ima negdje 15 ciljanih projekata koje ćemo mi moći i dalje financirati, a radi se o projektima, dakle birani projekti gdje je povrat uloženog kapitala manji od 5 godina. To je jako Jako kratko u ovome, u ovoj grani industrije jer jedna klasična željeznica treba i do 30-35 godina da se novac vrati, a metro zna čak i do 60 godina biti i onda naravno to investitori nemaju od toga puno koristi pa onda to financiraju vlade, putem banaka, nekih kredita i tako dalje. A ovi ciljani projekti su laki, brzi i na taj način nakon pet godina daju puni iznos dividende. Jer znamo da su rekli da će sljedeće godine, već isplatiti dividendu za 2019. godinu, znači tamo negdje na proljeće možemo očekivati da ćemo dobiti nešto od dividende. Neće se nitko obogatiti od te dividende, ali ako imate, na primjer, 100.000 dionica, a promet bude veći od 30 milijardi dolara u ovoj godini, što se očekuje, možete očekivati nekoliko stotina dolara ne znam 400 300 možda 500 dolara dividende bez obzira da li će kompanija već izaći na burzu ili ne dividenda se planira isplatiti. Izračunat to je da 20% od neto dobiti iako je sada rečeno pošto je osnovan treći holding da će dividenda čak biti nešto i viša od nego 20% od neto dobiti pa se očekuje malo i više. Ali puna dividenda trebamo e, razumjeti da će biti onda kada e, ciljani projekti e, budu počeli sami zarađivati, znači od prodaje karata putnicima, i tada ćemo imati punu dividendu. E, svako si može odlučiti, kada kompanija izađe na burzu sa jednim dolarom, da li će prodati ili će sačekati neko vrijeme da možda ode na dolar i pol ili na 5 dolara, ali u svakom slučaju koji zadrži dobivat će dividende. Tko ih proda neće imati dividendu na te dionice, imat će onaj koji kupi na burzi te iste dividende. Dakle, to je vrlo jednostavna računica. Imaju u planu jedan takav projekt u Skyway Capitalu. Znate da se Skyway Capital prije nekoliko mjeseci malo preuredio, dakle proširili su svoje djelatnosti i omogućit će nam da prije izlaska kompanije Skyway na vanjsku burzu da možemo mi nekome pokloniti ili da prebacimo dionice i to očekujemo sada uskoro. E, I osim toga su potpisali 4.8. i taj desetogodišnji ugovor sa junitskim gdje će Skyway Capital, pošto sada nas ima gotovo 400.000 investitora iz 190 zemalja, u 250 zemalja i regija se radi, normalno Rusija je podijeljena na možda 70-80 regija i sada je to postala jedna ozbiljna organizacija. 8 do 10 milijardi dolara je vrijedan takav jedan projekt pametnih gradova u plitkoj vodi koji se priprema i to će biti veoma interesantno. Vladislav Volkov je jedan veliki pozitivac, vrlo jednostavna osoba i baš mi je drago da je on prihvatio taj tu obavezu da vodi računa o ciljanim projektima. Ovdje je pokazao nekoliko vozila koja su svi su na električni pogon, koja su spremna ili koji će biti juni konce može vidjeti 20 i 40 metara će biti. Uniwind se sada certificira, Unibike ima certifikat, Unibus ima, Unicar ima, ovaj veći, onda Unitrak isto ima, a Unibus koji ide 500 na sat će od četvrtog mjeseca krenuti na certifikaciju u Šarđi, tamo gdje se gradi tih prvi 25 km i rekao je unitski 6 do 7 mjeseci očekuje da će trajati znači, certificiranje, jer to je ipak veća brzina, znači 500 nije 150 i znači sve sigurnosne parametre moraju proći, znači atestiranje ili mi to zovemo homologacija. <gled> Nakon toga će se moći pustiti u promet i početi znači, koristiti u komercijali. I to sve očekujemo u ovoj godini da će se dogoditi. Novi, novo vozilo koje će sada početi proizvoditi, već ga sada pripremaju. To je Juni bike i juni car, ali sa 37 stupnjeva kosine da može znači se voziti na vrlo velikim brdovitim područjima, a njega naravno pripremaju za projekt u Švicarskoj za San Bernardino. Svi su se ušutili, ja ne znam jel pričam u prazno, ili me još i uvijek čujete, pa evo molim jedan feedback, a tu ste dobro, ima neko koji čuje, super, hvala lijepo. Tu se Vladislav malo našalio, <laughs> nisam, nisam sumnjao. Našalio, odnosno pokazao jednu sliku iz doba, još iz prvo, prije prvog svjetskog rata, već su ljudi razmišljali kako je to dobro obići recimo neka močvarna područja i evo na ovim nekim brezama su sagradili i već se tada razmišljao naravno danas se neće tako graditi danas gradimo puno modernije i ako kompanija tako nastavi u sljedećih deset godina da izgradi pametne gradove ovako moderne stanice više desetaka milijuna pruga pa ne sumnjam i vrlo je lako da postane čak i najveća građevinska kompanija na svijetu a vi ste ti sretnice koji ste mogli sudjelovati u financiranju svoje djeci unucima ćete moći to pričati i oni će biti još sretniji kad naslijede vaše dionice jer ih nećete prodati za 10 20 dolara jer možda bude puno više ja ne kažem da će ona biti 300 ili 500 dolara ali 5 10 20 dolara je sasvim realno da kroz nekoliko godina i postane i zato vrediće će one svakako svaku uloženu lipu ili dolar koju, s koju smo uložili naravno ako ste si kupili dovoljan broj dionica odredite si jedan iznos koji želite prodati prodajte to kupite si nešto lijepo platite si ne ratu kredite, nego komplet kredit, e, uživajte malo, ali ostavite si veći dio za sebe, za budućnost. Ovi projekti su zaštićeni, ne bi ih smjeli ni govoriti, nisu nam ni dali baš ni da slikamo, ali evo, ja uvijek volim podijeliti informacije, ali zato sam molio da ih ne dijelite na Facebooku dalje, jer će se znati odakle je krenilo. Nije to radi nas. Tajna je u tome da projekte koje su prerano reklamirali i dali na sva zvona, imali su veliki problema i većina tih projekata je ugašena, odnosno zamrznuta. I Unitski je odlučio sada, a vidjeli ste u projektu u Šarđi, Nitko nije od nas znao da je u četvrtom mjesecu potpisan ugovor, da je u petom počelo projektiranje i pripreme za gradnju i u devetom mjesecu prošle godine su počele, počele prvi građevinski radovi prerezana vrpca. I mi smo to saznali kad 10. i 11. mjesec i to funkcionira. Dobro, Arapi su i malo ozbiljniji što se toga tiče, ali nažalost bilo je par projekata u Indi, Indoneziji, Indiji, Luka u Amsterdamu, u Belgiji, ne znam, Poljskoj, Slovačkoj, gdje su malo ranije rekli i imali su problema od konkurencije, jednostavno sada se ide na to. Možemo reći za projekt Tallinn, on je gotovo završan, spreman za gradnju još se produžuje onaj dio od centra grada do luke i e, u estoniji će biti jedan od prvih europskih projekata koji se gradi a ja vjerujem ove godine moskva ona će povezati tri aerodroma i prsten oko moskve to će biti isto jedan veliki projekt nemam konkretne informacije zatim vijetnam imamo par slika pa ću vam pokazati, Indonezija, evo Belgija, nismo znali do, do prošloga tjedna da imaju u Belgiji projekta, čak mislim i dva, sant Petersburg, to smo znali, i sad, sada smo dobili malo konkretnije informacije, za nizozemsku nisam nija znao, obala Bjelokosti, to smo znali, to je sad nedavno potpisano, imam negdje ovdje i malo konkretnije podatke, 4 km i 20.000 putnika u danu znači, i ono što su nam sada najavili da će Skyway riješiti njihovu elektrifikaciju jer kao što je Vladimir Maslov spominjao kad dok su bili na aerodromu je četiri puta nestalo struje i baš oni imaju problema sa tim izvorima struje a Skyway im to može riješiti Onda ima Nida, to je u Litvi. Znate da je tamo Junitski dobio sud. Država Litva je optužila Junitskog i nakon tri godine suđenja je država izgubila i sada mora 10, nešto milijuna dolara štete nadoknaditi Junickom, pa su se našalili u Slovačkoj da je to bilo gorko, ali jedno od boljih investiranja, jer će sada dobiti 10 milijuna dolara. Riga Latvija, isto projekt Đorđija, San Bernardino to znamo, i Vilnius isto. Evo da malo i prođemo. Onda spomenuli su i ovaj projekt koji je isto jako dobro pripremljen, znači isto oko Australije i onda presjecanje. Ovo je preko 80 milijardi dolara projekt. Tamo samo trebaju skeptične australske vlasti uvjeriti da je ova tehnologija sigurna i da je dobra i onda se može krenuti u financiranje i izgradnju. Ja mislim da ćemo ovo, sa ovim projektom u Šarđi pokazati čitavom svijetu, jer mislim da je to jedno od najboljih mjesta gdje iz širom svijeta ljudi posjećuju Dubaj i općenito Emirate. <clears throat> od turizma, od biznisa do poslovnih kompanija koje posluju sa Emiratima, svi će oni vidjeti kako Skyway tehnologija funkcionira uživo i za nekoliko godina će mnogi otpustiti kočnice i naručivati Skyway projekte. Ovo je Sankt Petersburg, vidite ovdje preko 200 km, Znači, nije samo grad, nego malo i povezivanje malo okolo grada. To je taj projekt. Onda, ovo je obala bjelokosti. Tu smo isto rekli. Nida, to je Litva. Dakle, ovaj poluotok, će biti isto povezan, znači on je isto već isprojektiran. Svi ovi projekti su isprojektirani, znači predana je i ponuda i sve, i samo se treba zaključiti ugovor i e, isfinancirati i početi izgranju. Onda je malo govorio o ovim lukama, na koji način, znači od 25 metara, a i može i dublje ako je to potrebno, i do 10 km u pućinu se mogu graditi prihvati za brodove. Dong Mo Park, Vjetnam, do 50 milijuna dolara, znači nije mali projekt. Vi znate da je Vijetnam sada postao najbolji što se tiče Skyway Capitala, daleko, daleko više prometa, čak i do 2 milijuna dolara prometa naprave vjetnamski investitori i to je poguralo znači općenito i projekt i da ćemo što prije potrošiti sve te faze. Inače, vijetnamskog regionalnog voditelja jako dobro poznajem, sada smo isto razgovarali, inače živi u Pragu, ali vijetnamac, i trebalo mu je oko godinu dana, dva, tri puta su išli tamo da pokrenu i evo sada su, ovo, prošlo ljeto pokrenuli. Praktički u četvrtom mjesecu prošle godine je krenio Vjetnam, a već u sedmom mjesecu su imali milijun dolara prometa, koje mi kao ovako male zemlje trebamo nekoliko godina da to napravimo, ali neka je Vjetnama sa nama, zajedno smo jači i brže ćemo doći do cilja. U tome je tajna i crowd investing je to je svrha da se skupe puno malih pa dva, tri velika i na taj način onda se napravi. Riga, Latvija, bio sam tamo u 11. mjestu 2016. Bilo je jako, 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 jako hladno. Bez obzira kako smo se Čaba, moj kolega iz Mađarske i ja obukli, prošetali smo jedan sat gradom i osjetio sam onu polarnu hladnoću, 11. mjesec. Ali oni imaju čak i kupališta vjerojatno 7-8 mjesec bude do 15 stupnjeva voda, more pa se mogu i kupati. Riga jedan. Stari grad ima dosta starih građevina spomenika i bilo je lijepo vidjeti, evo čak sam je na onom mostu se slikao. Uglavnom evo projekt te istočno, istočne zemlje bivšeg sovjetskog bloka estonija latvija litva su dosta što se toga tiče napredovale moderne su zemlje pogotovo estonija jel I, i vrlo je povoljna cijena tamo puno jeftinije nego u hrvatskoj aha dvije su slike dobro onda imamo belgija tu imamo jedan projekt znači taj Expo neki flanders neki saja pa ta Gelamko Arena, nisam bio u Belgiji, tako da ne znam. Evo sada 16. ima seminar, ali nažalost ne možemo ići. Belgija je, sigurno ste čitali na internetu, isto vlada Belgije je napala je Skyway Capital, da Skyway Capital nema legitimnu prodaju dionica. To nikada Skyway Capital nije ni rekao, niti su prodavali dionice, niti su na burzi dionice. Znači radi se o Skyway financiranju, grupno financiranje i prodaju se paketi dionica, znači dobijemo jedan paket i kada kompanija izađe na burzu, onda ćemo imati dionice. Često ljudi reklamiraju da se prodaju dionice i to je nažalost zakonski zabranjeno, znači mi to ne smijemo ni objavljivati, makar ne na prvoj stranici. Kad neko klikne, onda da pročita da će to biti dionice i to je u redu. Dakle, da nema takih zakonskih problema, kompanija upravo zato i prati šta mi oglašavamo i na taj način nas upozorava kako treba raditi ali evo vidite da u belgiji će se graditi ciljani projekt i to je super znači litva belgija držav, dvije države koje su najviše napale kapital evo sada tamo će se graditi i kada budu se malo provozali sa na ovim našim ciljanim projektima onda će. Inače, Belgija je bila prvi najjači investitor od zadnjih godinu dana. Sada je to Vjetnam, pa onda Belgija je tu druga ili treća. Češka, Belgija, Njemačka, to su sada najjače zemlje. San Bernardino, rekli su da je to jedno od najljepših mjesta na svijetu. Prekrasan krajolik, na 2066 metara će se graditi. Skyway Capital bili su tamo pa su poslikali i tu su označili kako će izgledati. Evo ja mislim da je tu ulaz na one, one njihove uspinjače tako je Vladislav tu objašnjavao. Uglavnom 50% je isfinancirano, nešto će morati Skyway, odnosno Skyway Capital, financirati, pa će vjerojatno i za tu drugu dionicu biti raspisane dionice za prodaju za ovaj ciljani projekt. Prvotno je bilo da će se raditi za 10 milijuna dolara, ali onda su nadošli i u skyway -u, i u Švicarci, da to nije nikome isplativo i sad će, ja mislim, ići na 25 milijuna dolara. Nemamo, naravno, pojedinosti, nećemo ih ni dobivati dok ne počne izgradnja. Ali to nas ne mora brinuti, mi imamo drugog posla. Ako svako u jednoj organizaciji ili kompaniji radi svoj posao i to najbolje što može, onda kompanija najbolje i funkcionira. Tako je Junicki sa svojim inženjerima, projektantima, on ih samo usmjerava, korigira, a svako onda radi svoj posao. Ako netko ne može podnijeti taj teret, onda nažalost mora ili nešto drugo raditi ili promijeniti radno mjesto i to se ponekad događa, ali evo baš u Skywayu to sada funkcionira odlično. Ovi pet vozila su dobili certifikaciju, oni su spremni i to je gotov proizvod za serijsku proizvodnju. Kad neka kompanija tako nešto napravi, onda je spremna za izlazak na burzu, spremna je za proizvodnju, full, dati gaz i znamo da će proizvodnja uskoro krenuti i u Emiratima jer za serijsku proizvodnju će tamo proizvoditi ta vozila. Ovo što smo spominjali je Unispeed do 300 putnika, 500 na sat, to će biti pravo vozilo na tračnicama gdje će putnici znači, 400-500 km prevaliti za 1 sat. Jedna stanica na dvije razine, tu su liftovi, stepenice, ulaz i da mogu i invalidska kolica, znači sve je to najmodernije pripremljeno. Inače u Skyway inovacijskom centru u Šarđi Skyway je dizajnirao vozila za tropsku klimu. Biće tri testne staze, biće teretni i putnički zatim kompletna infrastruktura, stanice, skladište, sigurnosti sustav, upravljanje, napajanje i komunikacija. A od šarđe će se povezati i ostali Emirati i zatim dalje. Samo u Emiratima je Junitski najavio da osim, evo gledamo taj drugi projekt, znači ti pametni gradovi, samo u Emiratima ove godine očekuje projekte, više desetaka projekta, ali u vrijednosti 30 milijardi dolara. Tu možemo vidjeti kako je prerezana vrpca, šarđa znači sjeverno od aerodroma i tu ide znači ti 25 km i ovo što sam malo prije nabrojao. Druga faza već počinje u petom mjesecu, 60 km. 500 km na sat, to nije, ne, više nije tesna samo komercijalna i onda treća faza 60 km do brzine 1250 na sat u cijevima predviđa se početak 11 ili 12. mjesec izgradnja, a ona će ići južno prema Abu Dabiu. Jer onaj projekt što su sa Elon Maskom pokušali je trenutno zamrznut zato što ne vide tamo da se u praksi to može izvoditi. Teorija je napravljena isprobano na par stotina metara, ne znam 200 ili 400, ali to je jako jako opasan način prijevoza i trenutno se to stavilo na stranu dok se ne dokaže suprotno da i to funkcionira. A mi sljedeće godine možemo imati izgrađeno tih 60 km i ono što je Junitski najavio, bit će mogućnost ulaganja u te super brze staze i to će biti isto jedna moguća investicija. Sami Google već označio Skyway inovacijski centar, da možete to vidjeti, a pošto Dubaj je Dubaj jedan moderan grad i oni su otvoreni, žele privlačiti turiste i poslovne ljude, oni će snimati bit će puno novih svježih informacija nećete morati čekati dvije tri godine da vidite nove stvari Evo ovako će izgledati taj inovacijski centar pa onda zgrada za primanje i obu, primanje gostiju delegacija pa onda za obuku jer ljudi koji će voditi ove projekte u gradovima moraju proći obuku, naučiti kako se to sve radi, da bi mogli zauzeti mjesto u svojim foteljama pred kompjuterima i vodili ovo vozila kroz grad, jer znamo da ide automatski, ali opet ljudsko oko to mora nadzirati. U svakom trenutku se zna gdje se vozilo nalazi, kojom brzinom ide i e, nema vozača u vozilima. Vip Unicar u izvedbi, evo tu možemo vidjeti već i Unicont, zanimljivo da i on u ovoj izvedenici visi, što je malo teže zamisliti, ali može će biti i tako, vidjet ćemo kad dođe, za 2-3 mjeseca ćemo vidjeti i te dva Uniconta. I ova je jedna lijepa slika, ja sam je čak stavio na svoj desktop, baš odlično paše oni. Evo unutrašnjost, vidite ova sklopiva sjedala, to je za posadu, a ova udobnija veća sjedala, to stoje za šejke koje će sjediti i da ne moraju pružiti ruke prema šampanjcu ili ne znam nečemu, konjako, onda će im posada to moći naliti, napojiti i nahraniti. Evo, znači, žele imati kompletan luksuz i kompletnu uslugu u vozilima kojima će se voziti. Mogli su to platiti, tako da su si mogli priuštiti, nije im problem. Prodali su uh, neku, neku tekućinu, par litara, hektolitara, nekim ljudima koji su kupili širom svijeta i onda su uzeli malo zlata, napunili riznice i sada oni znaju da nafte više neće biti, uskoro i već prebacuju si posao na biznis i na turizam i na taj način privlače ljude. Evo vidjeli ste, neki dan smo objavili da već se reklamira, vozite se modernim Skyway vozilima, ali naravno piše trenutno još nije dostupno, ali za tri mjeseca četiri će izgleda biti. Lijepe zgrade, evo ovdje možemo vidjeti ovo je neslužbena fotografija, ali da možemo pokazati. Tu je go, gornje, sjeverno je Šarđa, Dubaj. Znači sjeverno će ići dalje onda prema Izraelu, Siriji, Turskoj, Europi. A jug će ići prema Kataru. I dalje znači isto povezivati Afriku i tako dalje. Uglavnom to su dionice, to su projekti o kojima se govori, o kojima je Junitski već spomenuje. Ovo su projekt u Abu Dhabiju. Evo sad na televiziji baš danas gledamo. Ima vladaronaj Abu Dabija. I tu će u toj plitkoj vodi graditi znači, te umjetne otoke. 100 milijuna tona betona je naručeno. I tu, idu, tu će nicati zgrade. Ovo neće biti do četvrtog mjeseca gotovo, petog, ali krenula je znači, priprema i ide se u izgradnje. Između dva otoka će biti između 500 i 2000 metara. Onda imamo projekt povezivanja Sankt Petersburga sa Moskom, pa dalje za Jekaterinburg i do Vladivostoka, oko 8500 km. To će biti najduži projekt, vjerojatno na svijetu, znači cijelu Rusiju, od Europe pa tamo na obalu Vladivostok, južno od Vladivostoka je već Kina, dakle na taj način povezati istočnu i zapadnu obalu. Mađarskoj je jedan projekt koji se sada glasa i naš prijatelj Laslo vodi računa o tome i izgleda da će i Mađarska isto ući u taj najuži krug za izgradnju. Znamo da u Italiji ima 30 projekata o kojima se pregovara, Švicarska San Marino, isto su među prvima, i Peru, Argentina, obala Bjelokosti je već potpisan ugovor, tako da će biti, bit će mjesta gdje se treba graditi. Odakle investicija, rekli smo crowd investing ili grupno financiranje. puno malih investitora dolazi sa 25, 50, 100, 200 tisuću dolara. Nakupi se sa projekt, ako je to dobra ideja, treba proći određeno vrijeme, godinu, dvije, pet godina, zavisi o kakvom projektu se radi. Naš projekt se financira od 2014. godine i sada već znači se gradi ove godine i sljedeće godine već moguće da izađu i na burzu tako dakle, da svaki investitor si može ako želi to unovčiti napraviti povrat uloga. jel super ja mislim da ti šambanci nemaju roka trajanja ali jedno dvije godine će izdržati. Naš kolega Mihajlo voli svugdje otići, pa evo bio je u Moskvi, obišao je naš ured u Skyway Capitalu, a nisam postavio slike, sad mi je dao odobrenje. Prije deset dana je bio na britanskim djevičanskim otocima i tamo je bio u uredu GTI-a, Global Transfer transport investment. Znači investitor kad ulaže preko Skyway kapitala radi kupovinu paketa. E, novac se šalje u GTI koji dalje e, stavlja u razvoj, proizvodnju, ispitivanje, promociju i tako je nastao Skyway. E, GTI je sjedište znači na britanskim otocima i tamo e, je on bio u uredu našem, razgovarao sa ljudima koji vode, znači poslovne knjige, i oni su mu sad i rekli da je izašao novi zakon, da će morat svako imati jednog zaposlenog i poseban ured, jer te kompanije vode za možda kao knjigovodstvo za 20, 50, možda i 100 kompanija, uglavnom tamo su registrirani i na taj način imaju mogućnost da rade u čitavom svijetu i da budu zaštićeni što se tiče razno raznih država, blokada, onda neprijatelja i tako dalje. Inače 70% svjetskog biznisa na nekim tako otocima registrirano ako ste se ikada vozili velikim kruzerima, oni su svi negdje, uglavnom na britanskim djevičanskim otocima, Seychellima, Malti registrirani, jer tu su porezi od 5 do 10%, a ne, ne recimo 40-50 kao u nekim europskim zemljama. Znači i zbog poreza, a i zbog toga da budu sigurni. <hup> Zvanična Informacija od kompanije, imamo samo onaj intervju od Junickog gdje je rekao da su naručeni betonski blokovi, to možete vidjeti, to znači da je sigurno potpisano i da, da se veći gradi. Jel? Ja nemam sad pri ruci taj video, ali možete negdje to pronaći na internetu i objavili smo ga i mi u našoj Facebook grupi. Kratko ću samo pakete, zato što je ovo zadnji webinar, samo da vidim, tako je 10. u nedjelju, znači ovi paketi više ne vrijede. 41.000 dionica za 1.000 dolara u Inotrans paketu. Ako drugi put kupimo, dobijemo 50, treći ili više 60.000. Znači do nedjelje koliko paketa uzmete, idete po ovom diskontu. Brzi start, dva puta po 300 dolara Onda imamo dva dječja paketa, često dobijam pitanje, pa i jučer sam dobio. Kaže, moja čer će studirati, koji paket da njoj kupim? Znači, nema veze sada, ovo je naziv dječji, kid, studentski paket. Vi možete uzeti na vaše dijete, znači maloljetnu osobu, bilo koji, pa čak i više paketa. Možete uzeti tri studentska i dva kid, tako da nije, to je samo jedan naziv Znači samo za maloljetne osobe, 65 ili 150 dolara mjesečno. Ti paketi su vam u vašem web uredu, na 23 jezika imate prevedeno, ima na hrvatski. Support radi na 10 jezika, na 6 jezika online chat imate, ne obrnuto, na 6 jezika se možete dopisivati s njima, a na 10 jezika je online chat. Na paket, ovo su VIP paketi, 25.000 dolara, 50, 100.000 i 150 ili mjesečno 500.000, 2,5 i 5.000 mjesečno, a ovdje imate i broj dionica koje ćete dobiti. Inače primijetili ste da je kod većine, znači svi oni koji su 12. mjesecu kupili platili pakete, stanje se normaliziralo i sada možete vidjeti točan iznos u vašem back office dionica, a mnogi već mogu i naručiti ako žele certifikate. Ja što sam gledao do sada svugdje je rješeno, možda tu i tamo ima neko kome nije, nek sačeka čeka 7 dana pa će vjerojatno biti rješeno. Ali na online chatu smijete slobodno poslati upit, oni će vam odgovoriti, tako da nije problem. Kad god imate neki problem, prvo nazovite chat, javite se, napišite poruku i možda će vam oni u minuti riješiti. Ako ne ide, javite se sponzorima. Najmanji paketi su od već od 25 dolara mjesečno, 50, 100 ili 200 dolara. Evo neko će staviti link od naše Facebook grupe, pa ćemo vas pustiti unutra. U tablici imate za 15 dolara 30, 100, 2000 do 150 tisuća. Evo malo da objasnim tablicu. Dionice u paketu, cijena paketa po nominalnoj vrijednosti, dakle koliko će vrijediti sa danom izlaska na burzu i već to je cijena, znači 1 dolar jedna dionica. Ovo je popust ili diskont, sada je prosječno 41 za 1000 dolara, Mislim da će biti 38 sada od, od nedjelja. Cijena u dolarima, cijena u rubljima, a ovdje klikate na plus, dodajete pakete. Jedan savjet ako neko kupuje više paketa. Imate ne znam, 1700 dolara, ne možete kupiti ove ovaj dvije. Uzmete od 1000, stavite u istu košaricu 500 i jedan od 200. I dobit ćete diskod na sva tri paketa 41. Ako bi to uzeli ali pojedinačno, onda bi na 200 dobili diskont 32, a ne 41. Znači uvijek je savjet ako kupujete. Pogotovo onima koji su prestali sa plaćanjem i drugi puta ne mogu u suportu vratiti nazad i onda im ostaje samo da kupe odavde iz tablice. Evo ovo je certifikat. Evo baš me zanima, javite ako neko dobije iz holdinga 3. Da li je možda neko i dobio. Uglavnom pretumbali su sad su napravili taj treći holding. Tako da njima u sva tri holdinga ostane 51% i ubacili su velike investitore, znači dodano je tih 15% što je bilo predviđeno za velike investitore i sad su njihovo stavili ovdje u ovaj holding zato svi su se uplašili sad su otvorili novi holding i sad će još 5 godina prodavati nove dionice ne, isti je broj dionica samo su sada posložili sve pravno kako treba i tako da ide to, ide to prema kraju o tokenima Informacija je ta da će u trećem mjesecu bi trebala biti gotova white paper, bijela knjiga, u kojemu je kompletan projekt, sve se upiše šta će sve biti i to nema mijenjanja. Puno grešaka je bilo i našli su još i te greške sa Dubai suradnicima, partnerima rade i rekao je Alex Uhodeev da barem još 3-4 mjeseca se neće početi prodavati token jedna milijarda tokena, pola dolara cijena, znači do 500 milijuna dolara namjeravaju prodati tokene, a sa tokenima će se financirati. Ovo je, slajd sam trebao staviti ranije, dionice izlaze na londonsku i tokijsku burzu, a tokeni, oni izlaze naravno na kripto burzu. S njima će se financirati transport, infrastruktura, solarne elektrane, recimo u obala bjelokosti, eko kuće, znači one pametni gradovi, toranje stanice, blockchain platforma i sadnja ozelenjavanje površina, znači humus, što su već sada pripremili za šarđu u Dubaju, a to će pogotovo u Emiratima gdje je pustinja, njima baš upravo to i treba. Evo, za minutu će biti točno jedan sat da sam vam pričao, niste imali sreće, danas nije bio Kristijan ni Atila, tako da ste morali ponovo mene slušati, ali evo, ako smo propustili neke od ovih kompanija, sada imamo Skyway u rukama, čvrsto možemo ga zgrabiti, možemo se kupiti još nekoliko dionica, možemo zaraditi da bi kupili dionice, svako odlučuje sam koliko će vremena novaca investirati, svako snosi sam svoj rizik, to je jasno i ja mislim da je sada još uvijek dobro vrijeme, iskoristite ovi 6-7 mjeseci koliko je, pretpostavljam da će biti još dionica. Evo, želim vam puno dionica, puno uspjeha, ugodnu večer i vidimo se sutra Ljubljana, preko sutra Rijeka, u četvrtak Zagreb. A sljedeći tjedan Subotica i Beograd. Laku noć i doviđenja svima.